Bivša zadrugarka Maja Marinković se pre nekoliko dana iz Crne Gore vratila za Srbiju, a u prvom intervju progovorila je o operaciji uvećanja zadnjice koju ima danas. Idem na operaciju sljedeće nedelje. Mnogi su počeli da me hejtuju. Ja ne razumijem te ljude. Ja to radim sa svojim telom i svaki čovjek tako treba da radi. Ono što ga čini srećnim. Ja sam se odlučila na to. Neću ja sad od sebe da napravim na nešto ružno, ali to će biti seksi i bum, to sigurno hoće. Nisam se savjetovala sa Tamarom Đurića, ali idem kod proverenog lekara i doktora. Ja se ne plašim ničega, mislim da je želja jača od straha, a ja sve ono što poželim to i ostvarim, rekla je Maja. Maja je rano jutro otišla na operaciju, a pre uvećanja zadnjice je priznala da li osjeća strah. Uzbuđena sam. Sinoć je bilo sve u redu, ali sada kada je došao taj trenutak, nije to nikakav strah. Nema straha zato što je želja veća od svakog straha. Ja kada nešto poželim, to i ostvarim. Tako da je to došao je taj trenutak. Samo da sve protekne u najboljem redu i sve će biti ok. Kao i svaka operacija. Par dana će biti malo nezgodno, ali za mjesec dana sam kao nova. Ispričala je Marinkovićeva pa dodala. Jeste mi velika želja zato što sam negde uvijek imala to u glavi da uradim zadnjicu. Naravno da neću pretjerati da to bude degutantno. Kažu ljudi da postoji lakši put poput teretane, ali ja stvarno nemam vremena za to. Tako da ovo je moja odluka, smatram da svako sa svojim tijelom može da radi ono što poželi. Istakle je Marinkovićeva pa se obratila ljudima koji je prozivaju. Ma mene to ne interesuje, može da priča šta ko hoće, ako im se ne sviđa ne moraju da me gledaju. Operaciju je, kako kaže, platila 4500 evra od honorara iz zadruge, a u ulazku u elitu je rekla sljedeće. Želim prvo ovo da protekne u najboljem redu, pa o tom potom. Na samom kraju Maja je priznala i da je njen otac taki ljut na nju zbog nove operacije. Taki je pod stresom, celo jutro ne progovara. To mi je dovoljno da shvatim koliko je sati. Prokomentarisala je Starleta.